Ministre, dobra večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Godinu privodimo kraju s deficitom manjim od planiranog. Prvih 6 mjeseci zabilježili smo čak i suficit. Prema zadnjim podacima kojima raspolažete, kako ćemo završiti ovu godinu? Evo, u petak je bio zadnji radni dan, zaključali smo riznicu i platili sve ono što je bilo u sustav već unešeno. S time mogu svakako reći da 2017. godinu možemo karakterizirati kao vrlo dobru godinu, ja bih čak rekao i povijesno uspješnu. Konačne i službene podatke ćemo imati na proljeće kada će Državni zavod za statistiku, Hrvatska narodna banka uz naravno verifikaciju Eurostata objaviti konačne službene podatke. Međutim, temeljem ovih podataka kojima mi raspolažemo u Ministarstvu financija, možemo reći da smo na razini državnog proračuna u odnosu na originalni plan za nešto preko 5 milijardi kuna ostvarili bolji rezultat. Bolji smo čak i u odnosu na tehnički rebalans koji smo nedavno imali, kako sa prihodne strane, dakle bolje i efikasnije punjenje proračuna, tako i sa rashodne strane, dakle kontrola rashodne strane proračuna, ali ipak ne treba zaboraviti činjenicu da smo ove godine po prvi puta od 2009. povećali plaće državnim javnim službenicima u 3 navrata. Po 2%, da smo indeksirali mirovine i čitav niz drugih stavki koje smo izvršili, ali u isto vrijeme ostvarili značajne uštede, poglavito na kamatama kao i na nekim drugim. Ono što sigurno treba posebno spomenuti, dakle kada se prema europskoj metodologiji sve skupa zbroji uz državni proračun, lokalna samouprava, izvanproračunski korisnici, Republika Hrvatska, dakle proračun opće države Republike Hrvatske u 2017. godini je bio u suficitu, dakle ostvarili smo višak prihoda nad rashodima, to je prvi puta zasigurno od kada mjerimo i pratimo po europskoj metodologiji, a prema mojim saznanjima i prvi puta od naše neovisnosti i samostalnosti. Taj podatak i taj pokazatelj utječe i utjecat će naravno i na daljnje smanjivanje udjela javnog duga u BDP-u u odnosu na onih prethodno i projiciranih s naše strane oko 80%. Prema našim zadnjim projekcijama idemo unutar 78% bruto domaćeg proizvoda i zapravo činimo situaciju da bi po svemu sudeći na polovici našeg mandata već ispunili i premašili cilj koji smo si zadali za cilj mandata. Koji je razlog tako dobrom punjenju proračuna? Koliko su na to utjecali rekordi ovog ljeta u turizmu? Pa oni su zasigurno imali svoj udio, kao i općenito performanse našeg gospodarstva i općenito efikasno prikupljanje poreznih prihoda. Naravno, ja ću apostrofirati i prvu reformu koju je ova vlada napravila, to je bila porezna reforma koja po svemu, po svim ovim rezultatima i svim pokazateljima se zapravo pokazuje kao vrlo uspješna i dobro ciljana. Cestarski sektor godinama generira dugove, nedavno ste se ponovno zadužili radi refinanciranja tog duga. Postoji li dugoročna strategija i rješenje tog problema? Naravno da postoji. To je također jedna od reformi koje smo kao vlada osmislili, reformski paket, mi smo ga nazvali financijskog i poslovnog restrukturiranja autocesta. Nemojmo zaboraviti da prije nepune 2-2,5 godine mi smo u Hrvatskoj razgovarali na prijedlog tadašnje vlade o prodaji i monetizaciji autocesta. Mi smo se kao vlada vrlo jasno odredili totalno drugim smjerom. Dakle, financijsko restrukturiranje podrazumijeva restrukturiranje postojećeg duga, a on je negdje oko 5 milijardi eura. Trenutno radimo na drugoj i trećoj, ako mogu reći tako, četvrtini. Dakle, sve skupa mi ćemo učiniti oko 3/4 ukupnog duga dugoročno, odnosno možemo reći fiskalno održivim uz značajno niže troškove servisiranja. U isto vrijeme, naravno, potrebno napraviti i poslovno restrukturiranje. Resorno ministarstvo na čelu sa kolegom Butkovićem radi na tome i siguran sam da ćemo od autocesta i cesta u budućnosti imati samo dobre i pozitivne vijesti. U kojoj budućnosti? Pa mi govorimo zapravo o idućoj godini kao također jednoj godini u kojoj će se napraviti kulminacija svih tih mjera koje smo osmislili, a one sigurno imaju efekt ne samo na jednoj godini, nego godinama koje slijede. Mi smo uspjeli dugove reprogramirati na razdoblje od 12 godina. Što je s porezom na nekretnine? Od njega se zasad odustalo, kada biste ga mogli uvesti? Pa od njega se odustalo, znate i sami Hrvatski sabor je na prijedlog vlade izbacio porez na nekretnine iz Zakona o lokalnim porezima, dakle za 2018. ostaje kao što smo imali do sada, dakle građani će plaćati komunalnu naknadu. U zdravstvenom sustavu također milijarde kuna duga, konkretno kakva reforma zdravstvenog sustava nas čeka? Neminovno je napraviti određeni reformski paket na troškovnoj strani, s jedne strane kako u smislu operativnosti i
samog poslovanja bolnica, a s druge pak strane Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, prije svega u smislu nabave lijekova, opreme. Dakle, tu smatramo da postoji prostora i na tome ćemo raditi u godini koja slijedi. Kakve nas još promjene iz vašeg resora očekuju u 2018. U 2018. smo već definirali okvir porezne politike, ali ja mogu i ovim putem reći i na neki način obećati građanima da ćemo ponovno učiniti jedan značajan iskorak i napraviti i dodatne analize i procjene, a onda i doći sa jednim prijedlogom kvalitetnih mjera daljnjeg poreznog i administrativnog rasterećenja za 2019. godinu. Mislim da ovi rezultati, ponavljam još jedan put, su nam stvorili dovoljno prostora, a dosadašnji rezultati porezne reforme nam zapravo pokazuju da je to definitivno korak, odnosno put u pravom smjeru. I evo, ako dozvolite na kraju ovoga intervjua i razgovora da svim našim gledateljima, građanima Republike Hrvatske, svim Hrvaticama i Hrvatima diljem svijeta zaželim svako dobro, sve najbolje, puno zdravlja, sreće i uspjeha u godini koju smo upravo započeli. Ministre, hvala na razgovoru. Hvala vama.